kad je saznao zašto nije zazvonio zvonima. Mi ćemo tu knjigu, odnosno parodiju, imat ćemo promociju te knjige u Zagrebu. Pozvat ćemo i te srpske predstavnike u hrvatskoj vlasti, pozvat ćemo i Josipovića i kazati im i pitati ih šta je ovo. Šta vi, gospodo, očekujete od nas? Ovdje nam prijetite da ćete nas platiti. Trebamo li mi čekat da nam sasjećate glave? Tražit ćemo odgovor. Dakle, Europa, da, ali moramo prije urediti našu kuću. Eto, idemo dalje, izvolite. Gospodine Zvonimire, recite mi, molim vas, nakon toliko dugo godina provedenih tamo gdje ste bili, nakon konačnog povratka u svoju domovinu, kakvi su vaši konkretni, ali stvarno konkretni, izbori su blizu, referendum je blizu, kakva je vaša stranačka pripadnost? I kakvi su vaši politički planovi? Mislim da bi ja kao bivši političar i saborski zastupnik imam toliko iskustva. Mislim da bi vi da se kandidirate za jednu stranu na sljedećem izboru postigli kod velikih dobili veliki broj glasa od mnogo ljudi, jer ja kao čovjek od 75 godina, tamo sam, ja sam čak u vaše vreme živio u Švedskoj. Znao sam šta se događalo u Hrvatskom klubu Velebit i oko toga, da sad ne zamaram ostalo slušateljstvo. Važno bi bilo da se vi negdje pojavite u politici, ali konkretno na izborima. Dobro, da čujemo odgovor. Ja nisam lojalan nijednom imenu, nijednoj stranci. Ja sam lojalan samo ideji Hrvatske slobode i države. To je moja stranka. Dakle, također sam svjestan ozbiljnosti trenutka, sadašnjosti i koliko je važna, koliko su važni izbori ove godine. Ovo su sudbinski i sudbonosni izbori. Gospodo, trebamo svi na posao, jer ovo je zadnji vlak za Hrvatsku. Ja vam kažem, i ovo kažem sa 100% uvjerenjem i iskrenošću, da se meni danas ponudi da ulazim u Sabor i da još nađem 7 najboljih ljudi što se može naći u hrvatskom narodu i da će i oni ući u Sabor sa mnom. A da ne idemo na izbore, ja bih se na tome zahvalio i ne bih to prihvatio. Zašto? Ne bih to prihvatio, gospodo i prijatelji, jer postoji velika opasnost da SDP dođe na vlast. Ako SDP dođe na vlast, oni će zapamtiti sa ovakvim predsjednikom odvesti Hrvatsku u zapadno-balkanske asocijacije, o kojima sam prije govorio. Mi onda možemo pričati, protestirati, prosvjedovati u Saboru koliko hoćemo. Oni su legitimna vlast, oni imaju policiju, oni imaju vojsku. Policija i vojska mora slušati legitimnu vlast. I nema prepreke za njih. Mogu raditi što hoće. Dakle, u takvoj situaciji, što nam je činiti? Danas je hrvatski radnik ponižen, hrvatski branitelj je uvrijeđen i ponižen. Hrvatska dijaspora je živa, ali je otuđena jer se domovina maćehinski držala prema njoj. Jer je dijaspora previše domoljubna. Dakle, ovdje mi moramo naći strategiju i
stvoriti takav nacionalni vjetar i takav pokret koji će vratiti nadu i oživjeti duh hrvatskome čovjeku. Pokret koji će vratiti dostojanstvo, čast i ponos hrvatskome radniku i hrvatskome branitelju. E kako to radimo? Evo, mene je nedavno na jednoj presici jedna dama iz Hrvatske televizije pitala, dobro, nakon jednog mog kraćeg nagovora, dobro Bušiću, imamo mi toliko problema u Hrvatskoj. Ja bih željela postaviti vam nekoliko pitanja. I onda je ona počela, imamo problem, gospodarstvo ovako kako je, dakle, nesrazmjerno imamo izvoz sa uvozom, imamo probleme s morskom pojasom, imamo probleme s Hagom i kako to definirati, probleme ulaska da ili u Europsku uniju. Ja kažem, gospođo, molim vas da ostavite pitanje. Jer kao prvo, ja nisam sveznadar, niti sam stručnjak za sve. Ali kada bih i bio to, i kada bih vam dao savršene odgovore na sva ta vaša pitanja, šta bi vi s njim napravili? Izvijestili bi hrvatsku naciju u 30 sekunda ili minut i pol. Ništa ne bi mogli napraviti. Međutim, ja ću vam dati jedan odgovor, a evo to važi za vas i zato kažem to. Jedan odgovor koji će zadovoljiti sva ta vaša pitanja i da ih imate još 1000. A ona se nekako iznenadila i kaže da se pretvorila u uši. Ja kažem, evo ga. Ključ svega je u ljudima. Ključ svega je u ljudima. U hrvatskom narodu ima jako puno poštenih, sposobnih ljudi domoljuba. Ljudi s vizijom, ljudi koji vole ovaj narod i ovu zemlju. Ali su oni nekako atomizirani, razbijeni, nepovezani. I moj je cilj i razlog zašto sam se ja politički aktivirao. Da bi pomogao svojom sposobnošću, svojim kapitalom, svojim ugledom i nekakvom simbolikom žrtve koju sam u životu podnio sa ideje Hrvatstva, da bi pomogao dakle da u Hrvatski državni sabor i na vlast u Hrvatsku dođu ljudi čisti kao suza. Ljudi pošteni, ljudi sposobni, dobri domoljubi. A kad takvi ljudi dođu u Hrvatski sabor, onda će oni naći odgovore na sva vaša pitanja, jer to će biti stručnjaci sa svih polja ljudske znanosti. I oni će naći medicinu za sve naše boljke. Jer velim ja, dajte vi najbolji program, najsvetije ideale, najbolji statut ljudima koji su pokvareni, koji su korumpirani, koji su materialisti, koji su podaničke duše, sve te ideale će ti ljudi baciti blato. A pravi ljudi će naći rješenja naših problema. Dakle, tu je ključ. Ključ je u ljudima. Danas su krivi ljudi na pravim mjestima. Ove godine, gospodo, mi možemo dovesti takve ljude gore. I evo, mi ćemo preksutra u Zagrebu imati jedan veliki skup ljudi s prepoznatljivim imenom u Hrvatskoj i sa vrlo pozitivnim profilom. Ja ću izložiti svoju strategiju i pokušat ćemo formirati nekakav jedinstveni domoljubni front koji će se ponuditi na ovim izborima hrvatskom narodu kao treća opcija. A ja sam toj hrvatskoj televiziji rekao, ako oni nama dadnu prostora 1/4 kao SDP-u ili ovom, kako se zove ovom, Kosoru, muškome, da ćemo mi biti prva opcija. Ja sam optimista, ja vjerujem da je nakon toliko prevara hrvatski narod naučio lekciju, da je izvukao pouku i da će ove godine položiti ispit. No, dalje pitanja? Evo, izvolite.
gospodin Zvonko, živim dugo u ovoj državi Hrvatskoj i on u Jugoslaviji i svačam, a to i drugi svačaju, da komunisti u nas nisu sišli s vlasti. Ti eksperti o kojima govore da eksperti trebaju držati, voditi državu, opkrali su Hrvatsku državu sa partijskom knjižicom u rukama. A današnja televizija tako dresira našeg čovjeka da je svoju glavu zamijenio sa TV ekranom. Ide pitati svako večer za svoje mišljenje TV ekrana. Što kažete, kako našeg čovjeka uvjeriti da treba imati svoje mišljenje, a ne da bude dresirani cucek od televizije i javnih medija? Hvala lijepo. To je, dragi prijatelju, pitanje koje se proteže koliko je povijesnika. Ljudi su takvi kakvi jesu, pogodljivi. Lakše je primati mišljenje iz novina, iz televizija, iz drugih, nego sam sticati svoje. Napuno je mislim. I većina ljudi nemaju svoj vlastitog mišljenja, nego su to svoje mišljenje pokupili iz novina, iz televizije i tako dalje. Međutim, ne možemo mi osuđivati ni optuživati narod. Narod je takav kakav je. Ja vam kažem da je hrvatski narod od svih naroda najbolji. Da nema naroda na svijetu koji voli svoju domovinu kao što to čine Hrvati. To je se posebno pokazalo, prijatelji dragi, u našem slučaju. Tolika podrška, toliki izljev ljubavi, tolika moralna podrška, tolika novčana podrška, to je sam sudac američki je se zaprepastio. On nije mogao jednostavno shvaćati. Šta je to? On je udario nama, recimo, kauciju da se branimo sa slobode po milijun dolara svakom. Tada je to bilo kao danas 10 milijuna dolara. Jer toliko je novac denovirao. Tih 50 milijuna dolara u današnje vrijednosti Hrvati samo u New Yorku su sakupili za 2 tjedna. Tako je hrvatstvo, prijatelji dragi. Sudac je, mi smo tada za našu obranu izdali u gotovog novca 920 tisuća dolara. To je danas otprilike kao 10 milijuna dolara. Sudac je dobio kad je onaj dan, odnosno onaj tjedan, kad je izricao naše kazne, dobio je samo iz Australije u 3 dana 16,5 tisuća telegrama od Hrvata. I on je sve to donio u sudnicu i to je bilo ovako naguđano. On se nije vidio tih telegrama. Tu je bila masa svijeta, puna sudnica i on kaže, pa dragi ljudi, šta je ovo? Ja ovo nikad nisam doživio. Kaže, svi ti ljudi traže, mole da budemo blagi, a on nije mogao blag biti jer je porota nas odsudila i nismo morali kažnjeni biti tako. On nije mogao, zato je kasnije pisao da nas se pusti nakon 10 godina. I ubirao je 14 pisama. Jedan prvo konzervativni sudac u Americi pisao je da se nas pusti. Međutim, politika u State Department američkom je odlučivala. I kad je on se čudio, šta se to događa, ko su ti ljudi, šta je to? Ja kažem, časni sude.